I pozdrav svima ljudi, moj novi dan na mojem kanalu, ja sam Bogdan. Ljudi, danas ćemo reklamirati kanale. Prvi, najvažniji je Jana Team. Svi subscribe, odmah sad, obavezno, da dođe do 1200 subscribera. Navodite njen video, možete ih pogledati sada, lajkujte svaki video i idemo dalje. Sljedeći je brzi. Svi i njega odmah sad zapratite, a da dođe do 1700 barem subscribera. Evo ovdje vidite njegove videe, također lajkujte, ali obavezno subscribe. Idemo dalje. I sljedeći kanal jeste BV Pirotehnika. Ljudi, samo da znate, to je moj drugi kanal, tu ću sa mojim drugom da snimam petarde, vatromete i ostalo. Tu će biti raznih klipova, također ću poneke sa ovoga kanala prebaciti i na onaj gamer sa Balkana. Ovdje sad svi odmah idite i subscribeujte se i like na ovaj video. Vidite da imam samo jedan subscribe. Također ljudi, svi subscribe ovoga lika, Boris HD, možete mu vidjeti video ovdje, obavezno ga sad subscribeujte, lajkujte mu video i ljudi, svi za kraj, subscribe kanal Anja Janković, predobro pjeva, evo ima ovdje video, svi like, svi subscribe i to bi bilo to za ovaj video, vidimo se u narednom, pozdrav ljudi!